Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme pristupi Petar Isusu i reče: Gospodine, koliko puta da oprostim bratu svome ako se ogriješi o mene? Do 7 puta, kaže mu Isus. Ne kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljestvo nebesko kao kad kralj odluči urediti račune sa svojim slugama. Kad započe obračunavati, dovedoše mu jednoga koji mu dugovaše 10.000 talenata. Kako nije imao odakle vratiti, zapovjedi gospodar da se proda on, žena mu i djeca i sve što ima, te da se podmiri dug. Na to sluga padeničice predan govoreći: strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. Gospodar se smilova tvom sluzi, otpusti ga i dug mu oprosti. A kad ta isti sluga iziđe, naiđe na jednog drugoga koji mu dugovaše 100 denara, uhvati ga, stane ga daviti govoreći: vrati što si dužan. Drug pade pedan i stane ga zaklinjati: strpljenja imaj sa mnom i vratit ću te. Ali on ne htjede, nego ode i baci ga u tamnicu da mu, dok mu se duga ne vrati. Kad njegovi drugovi vidješe što se dogodilo, silno ražalošćeni odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu: slugo opaki, sav sam ti onaj dug oprostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svome drugu, kao što sam se ja tebi smilovao? I gospodar ga rasrđen preda mučiteljima dok mu ne vrati svoga duga. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama, ako svatko od srca ne oprosti svome bratu. Riječ Gospodnja. Izvolite sjesti. Ne znam kakva je bila navika prije, ali evo, nastojat ćemo tijekom ove pobožnosti 13 utoraka Svetog Ante imati i kratko razmišljanje nad evanđelskim odlomkom. Svatko, vjerujem, ima svoga sveca. Svatko ima nekoga od svetih kojima se utječe u molitvi. Svatko želi od tog sveca primiti zagovor, zaštitu, pomoć. Koliko u nizu tih očekivanja od naših svetaca, koliku važnost zauzima i pouka da se upoznamo i poučimo tog sveca, te svetice. Ako se sva pozornost ili veličina pozornosti stavi u to da nam svetac ili svetica pomognu, onda propuštamo mogućnost naučiti od te osobe stvarnost. Jer kao što nam i ljudi ne mogu uvijek pomoći, tako imamo i mnogo puta situaciju da nam i naši sveci ne pomažu. I ako nismo sveca upoznali, onda ćemo se nekad i razočarati i reći: evo, i sveti Ante mi iznevjerio. Koliko god zvučalo uobičajeno ili na određen način normalno, sveca kojega danas spominjemo, svetog Antu, spominjati kad nam nešto nestane, kad izgubimo nešto, da lakše pronađemo, vjerujem da je to osiromašenje značenja svetog Ante. Sveti Ante je bio naučitelj. I on je posebnu pozornost stavljao upravo tumačenju Svetog pisma. Posebnu pozornost je stavljao da se suočimo sa Svetim pismom, sa svojom stvarnošću i da iz te stvarnosti doživimo Božju poruku koja će nas u životu oblikovati, usmjeriti u jednom putu koji bi trebao biti naš put. Današnji evanđelski odlomak je zbilja zahtjevan. Prepun straha,
ali istovremeno prepun nadanja. Petar pristupa Isusu i postavlja mu pitanje koje je pitanje svih u nas, pitanje naše boljke. Imamo, kao što svatko od nas ima svog sveca, mogu reći, svatko od nas ima i nekog svog đavla koji ga je povrijedio, uvrijedio, uništio, ranio i kojemu ne može oprostiti. Bog nam stavlja ideal oproštenja. Zar ne bi mi postavili pitanje, barem u nekom trenutku, kao Petar Isus, a koliko puta mi to trebamo oprostiti? Jer kroz vid oproštenja nekome grijehe, mi ne vidimo našu prednost, nego našu slabost, našu naivnost. Oprostiti nekome grijehe, to jest dati nekome čiste ruke, ali u nama ostaje ona težina. Oprostiti grijehe znači je naš očistiti. Nas griješiti. I to ne činimo mi sami. Ako se zovemo vjernici, ako pozivamo Boga u pomoć, ako pozivamo svece u pomoć, i ako barem nekad Bog pomaže u našem životu, onda sigurno pomaže u trenucima kad opraštamo. Samo pitanje je li mi to imamo osjećaj da nam pomaže. Bitna je razlika nekome oprostiti i nekome naplatiti. Nekome otpustiti ili nekome se osvetiti. To nije isto. Ako sam ja patio, neka pati ta osoba. To nije oproštenje. Ili ono što se mnogo puta zna čuti, ja sam oprostio, ali nisam zaboravio. Nisi oprostio. Jer uvijek kada susrećemo tu osobu, ili uvijek kada se te osobe spominjemo, onda nam se sve ono što smo skupili negativno te osobe stavlja pred sebe. Usudio bi se to usporediti kao kad maleno dijete koje još kaki u pelenu, pa nosi sa sobom sve one pelene, pa stavlja ispred sebe. Vi, drage majke, dobro znate što činite kad ste dijete previli. Onu pelenu ste bacili. Ili ono staro vremeno da se pere, ili ono današnje suvremeno pampers vrijeme u kantu. Baci daleko od sebe. I zašto? Jer ono što je negativno nije samo negativno od te osobe. To je negativno koje nas zagađuje. To je izvor zaraze. I kada postavljamo Bogu pitanje koliko puta trebamo oprostiti, tu se krije opasnost naše nevjere da to oproštenje nama ne čini dobro, nego samo drugome. Otpustiti nekome grijehe je u biti odriješiti nekoga od sebe. Budi slobodan, budi smiren, budi opušten. I nemoj vući sa sobom loše stvari. A Bog će ti pomoći. Možda ne na prvu, ili možda nećemo osjetiti na prvu, ali će Bog učiniti iskorak s nama. Jako je zanimljiva ova prispodoba koju Isus govori, i to uvijek govori o Kraljevstvu nebeskom. Kao što svatko od nas ima svog sveca, kao što svatko od nas ima svog žavlića, svatko od nas ima i svoj dug. Svatko od nas je nekome svetac, a nekome žavlić. Svatko od nas će nekome učiniti nešto dobro, a zbog nekog svog razloga će nekome učiniti loše. I mi smo ti koji nama neko treba oprostiti. Isus govori o savršenstvu Kraljevstva nebeskoga na način da mu pred gospodara dolazi dužni koji puno toga duguje. To je ono što mi u biti znamo mnogo puta reći, griješi se. Pa svi smo mi slabi, svi smo mi grešni ljudi. To je ono kad se opravdavamo. Ali u biti reći griješim, to je trenutak u kojem se suočavamo sa svojom slabošću. I želim tu taj grijeh odbaciti. I Bog nam oprašta grijeh.
I ono što najzanimljivije, Boga ne pamti. Ima jedna zanimljiva anegdota da je jedan čovjek govorio da se njemu ukazuje Bog. I onda biskup, da mu se ukazuje Isus Bog, kako je već to govorio, onda biskup, želeći provjeriti, kaže tom čovjeku, sljedeći put kada ti se ukaže Bog ili Isus, kako već ti to misliš, postavi mu pitanje da ti ispriča o mojim grijesima sa zadnje ispovijedi. Ali kaže, nemoj drugima to pričati. Nego reci meni, što sam ja sagriješio i na zadnjoj ispovijedi ispovidio. I kada saznaš, onda mi reci. I priča kaže dalje da je čovjek došao i biskupu i kaže, ponovo sam imao viđenje. I biskup mu kaže, dobro, i što ti Isus kaže? Koji su moji bili grijesi na zadnjoj ispovijedi? A čovjek pomalo stramežljivo pogne glavu i kaže, pa ne mogu vam to reći. Kaže mu, reci slobodno, nadam se da nisi drugima rekao, ali reci meni slobodno. Kaže, pa Isus kaže da se više toga ne sjeća. Ta priča ima, koliko god svoju onako bajkovitu stvarnost, ima i svoje utemeljenje u stvarnosti. Uzet ću drugi primjer. Razgovor s jednim egzorcistom koji je imao obred istjeravanja nečistoga. Egzorcisti se moraju jako dobro pripremiti za taj obred, jer nečisti, između ostalog, zna tražiti bolne točke tog svećenika da ga zbuni ili odbaci. I u trenucima tog obreda svećenik se sjetio nekih svojih grijeha od prije koje je ispovjedio. Zanimljivo, đavao ih nije spomenuo. Ispovjeđen grijeh je grijeh koji više ne postoji ni pred Bogom, ali niti pred đavom. I dakle, mi dolazimo u ispovjed i želimo da nas Bog od toga očisti. I Bog nam to oprašta. Svaki grijeh za kojeg se čovjek kaje biva oprošten, otpušten, izbrisan. A što onda napravimo? Vratimo se u svoju stvarnost i susretnemo neke ljude koji su nama dužnici, naši đavolići. I idemo se s njima obračunavati. Pamtim ja što si ti napravio. I želim ti se osvetiti. Prispodoba jako lijepo kaže da onaj koji je zbog puno manje krivice, puno manjeg duga želio zarobiti tog dužnika, biva kasnije prijavljen od prijatelja tom gospodaru i gospodar ga kažnjava. A znate što je kazna? Udaljenje od Boga. Onaj i koji se ispovijeda i onaj koji redovito ide na misu i onaj koji se redovito moli, ali nije kadar slijediti Božji primjer, taj se od Boga udaljava. I tome ne mogu pomoći niti sveci, niti bilo što, jer griješi protiv djelovanja Duha Svetoga. Na ove stvarnosti je mnogo puta upozoravao i sveti Ante. Nad ovim stvarnostima se trebamo zamisliti. Nemojmo se bazirati na tu razinu koliko puta oprostiti, nego se zbilja držimo da kad opraštamo, opraštamo do kraja. I ako to uspijemo, onda ćemo otkrivati slast tog oproštenja i neće nam biti teško oprostiti jedan put, drugi put, treći put ili, kako smo čuli u današnjem evanđelju, 70 puta 7. Amen.